galebom bijelim u krilu trsata, nek sretno jedri naša regata. U snažne ruke i jedra bjanka Kvarnerom plovi naša Fiumanka. Kada akvatorij ispred Riješke luke preplave jedrilice, a rijekom zavladaju priče o doživljajima nautičara, to znači samo jedno, vrijeme je za Fiumanku, ove godine 9. po redu. Uvod u veliku regatu kastaša bila je novinarska regata Pres Fiumanka. 12 posada medijskih kuća, 10 hrvatskih i 2 slovenske, razvila svoja jedra na drugoj Pres Fiumanki, čiji je start označen u petak u 13 sati. Tih 12 jedinstvenih jurilica, tako ih ja zovem, su isti uvjeti, iste su sve sportske performanse i svi sudionici, svi novinari imaju iste uvjete, tako da će najbolji pobijediti. Novinari se snađu u svim situacijama, a to su pokazale kolege koje su regatu uspješno završile i pritom se dobro zabavile. Ovo je moja premijera u jedrenju, ali onako sve u redu, fore, sviđa mi se i još da nismo startali pre rano pa smo morali raditi još jedan krug oko bove, bilo bi super. Mislim da sam puno naučila, ekipa je bila super, zabavljali smo se dobro, pa različiti vjetru i puhalo sa svih strana, sve smo savladali. Ruža vjetrova je znači u glavi? Totalno. Mi smo iz kopna, iz kočevja, torej iz gozdov, tako da nam je morje malo bolj udaljeno. Karkoli smo naredili danes, smo srečni in presrečni. Pobjedu je odnijela ekipa Hrvatske radiotelevizije. Bez greške smo plovili, možemo reći da smo svi radili izuzetno kvalitetno. Svaki je držao svoju poziciju i eto, kad se dobar tim skupi i kad radi svak svoj posao, onda ne može rezultat izostati. Najbolji skiper bio je jamstvo dobrog rezultata, a HRT-ov skiper bio je poznati splitski jedriličar Mateo Rapov. Mislim da je najvažnije ovdje timski rad, što smo sve manovre napravili stvarno dobro i napravili smo najbolji start i po ovom laganom vjetru je to bilo presudno, mogli smo izabrati stranu gdje ćemo ići i to smo sve ostalo pogodili i na kraju smo ostavili dosta protivnika jer posada je naravno obavila sve vrhunski i dobri su skroz učenici. Drugi su u cilju plovili novinari Vjesnika, a treća bila posada časopisa Livingstone. Na regatnom polju je bilo sjajno, jest da je bilo gužve, bilo je čak i malo guranja, bilo je nervoze, ali se sjajno jedrilo. Posade su to radile izvanredno, tako da skiperi koji su uglavnom profesionalci, to vrhunski skiperi, su rekli da stvarno novinari jako dobro jedrili. Pa evo, mi smo prvi puta na ovoj Fiumanci i već smo bili ozbiljna konkurencija. Do godine ćemo biti sada još ozbiljnija, ja se nadam. To bi značilo prvi? Vidjet ćemo, da, normalno da, uvijek prvi. Puno puta do sada su slovenske posade pobjeđivale, ali na ovoj Pres Fiumanci izgleda da su Hrvati bolji jedriličari. A to je neko provokativno pitanje, ili? Pošto ja radim za slovensku televiziju, inače sam Riječanka. Nekima je pobjeda zaista važna. Prošle godine su prigovarali da imamo mnogo bolji brod. Mislim da ovaj put imamo mnogo lošiji brod, iako smo ga mi tako izabrali. Ali sutra ćemo mi to sve vratiti i biti vjerovatno barem prvi ili drugi ukupno. Drugima je važnija dobra zabava. Nismo se baš proslavili rezultatom, ali prvo nam je kad smo kretali, naš moto je bio ko preživi pričat će, a sada je došeće dolazi na kraju. Ova cijela ideja je zamišljena kao opuštanje zabava novinara koji se evo tako rijetko susreću svi na jednoj poziciji, pa evo bilo šteta da bi onda takav spektakl pokvario nekakvim velikim rivalitetima. Postoji uvijek tu neki rivalitet, pogotovo recimo između tiskovina, između televizija, između radija, pa ko je došao prvi, ko je došao drugi. Iako ja mislim da ćemo večeras uz piće i to sve zaboraviti i družiti se dalje i biti ono prava konkurencija kako radimo svaki dan. Bila nam je želja da oni svi jedre na jednakim brodovima, da svima osiguramo jednake preduvjete i evo, pobjedi onoj čija je posada bila najspremnija. Iako pobjeda nije bio imperativ, naravno bilo je prije svega zamišljeno kao jedno dobro druženje, ali nikad ne škodi malo i tog sportskog duha, pa evo, takvi su i rezultati. Iznenađenje je bilo u svakom slučaju.